jer mi tu imamo tendencije da se cijelo društvo pretvori u transhumanističko. To me, evo recimo, ova apsurdna ideja danas po snijegu, evo kraj jeseni, snijeg pada, nema problema, globalno zatopljenje i sve to. Glavni mehanizam uvođenja ugljične valute, kontrole svakog čovjeka kroz ulučenje ugljika, pametne gradove, pametne mreže, je upravo taj klimatski fašizam koji ti pokazuje. Zato sam ovu knjigu Poglavlje posvetio i toj temi. Greta, osoba godine po magazinu Time, jučer. Gle, šta da se kaže, znaš šta vidim? Vidim jednu, pazi, Greta Blombeta. Pazi, vidim divovsku jednu marketinšku kampanju kojom se ubaci u petu brzinu. Kuš, to ti je Edward Bernays, tako ti on radi. Evo, sad ću ti pokazati kako se politika kroji. Edward Bernays je rekao u svojoj knjizi Propaganda da je posao propagandista da smisli događaj koji će čovjeka izbaciti iz rutine i tako skrene pažnju na nešto. I pobudi, naravno, emocije ljudi pozitivne, zaštita okoliša je pozitivna emocija. Pogledajte tu kampanju. Prvo se pojavi neko dijete, svi su osjetljivi na djecu. Nema veze, svakom bi savjetovao da pogleda obradu onog danskog heavy metal benda, koji, gdje vidiš dijete spontano koje priča potpuno u ritmu. I staviš ispod heavy metal glazbu, imaš jednu sliku nevjerojatnu. Odjednom se pojavi vijest, 11.000 znanstvenika potpisivalo, odjednom se ispalo potpisao Mickey Mouse, potpisao nekakav lažno, znaš ono, nekakva bezvezna stvari. Odjednom konferencije, odjednom klimatski alarmizam, zato što se ljudi koji su zagovornici globalnog zatopljenja se čude, veli čemu alarmizam, pa to nije ništa novo, kužiš? I odjednom kreće ove vlasti ugljično neutralna Europa, ovo ono, a to su ti pametni gradovi, pametne mreže, i mjerenje ugljika i jedan totalitarni elektronski fašizam koji se temelji na nevjerojatnoj činjenici. Kad sam išao ovo poglavlje o CO2 tu pisat, to sam radio samo iz jednog razloga. Već sam ja tu temu pratio 10 godina u svim prethodnim knjigama i ovdje sam samo... Izvrstan na rubu znalazi sa onim švedskim doktorom. Da, Fredom Olbergom i tako dalje. Pa većina znanstvenika s kojima sam pričao u životu, nijedan znanstvenik, još mi niko nije rekao da je globalno zatopljenje. Pričao sam napoznatim britanskim astronomom Hrvatskim. Dobro, sad više ne kažu globalno zatopljenje kao izbačeno, jer sad je klimatske promjene. Ne, sve to, niko ti... Sad se više ne smije reći globalno, kao naputak. Uživo ti svi oni to priznaju. Prema na glas neće reći, zato jer su ucijenjeni time što će ih proglasiti ovi milioni, kužiš. Ja zato se i ne može vjerovati ljudima iz sustava, jer se nameće pitanje, da li postoji čovjek koji je zaposlen u sustavu, koji dobiva novac za projekte, ovo, da li taj čovjek uopće može reći da tog nema? Dobro, porez za CO2 je porez za disanje zapravo, evo. Pa u stvari je, ali to je puno više, CO2 je blagotvoran plin. Pazi, sad nove istraživanje nas je, CO2 čak nije ni plin staklenika, on čak se zagrijava, on je termostat i odbija čak to plinu. Nije važno. Važno je da sam odlučio napisati to poglavlje još jednom, za nove čitatelje, jer ljudi rastu. Znaš, on neka knjiga je 10 ili 13 ili 16, to je za nekog cijeli život, 5-6 godina. I kad sam to išao pisat, gledao sam tendenciozne ove meteorološke prognoze koje su apsolutno nevjerojatne. Moj prijatelj pčelar mi pričao da je svo bilje prodalo, nema meda. Pčele su jedno napravili meda da u njihovim košnicama bude za njih. Drugi, treći, četvrti, peti mjesec, smrzavanje, svi samo šute. Odjednom tri nekakva vruća dana, o, najvrućiji dani. Onda sad, hladno, hladno, odjednom tri nekakva kao kvazi topla dana u jesen, pravo čudo. Tri jako topla dana, odjednom smrzavanje, to su temperature normalne za ovu novu godinu, da, da. I onda sam otvorio internet i rekao, sad ću ovo poglavlje napuniti samo naslovima. Evo, pročitat ću te naslove, kako se zove, koji pokazuju jednu vrlo jednostavnu stvar koja je toliko evidentna, da mene samo jedna stvar zanima. Što će ljudi koji danas pričaju o globalnom zatopljenju za par godina, jer pazi, jedno je 100% sigurno, zemlja se hladi i hladit će se i dalje. A znaš zbog čega? Zbog sunca. Odmah sjeća su oni Band Aidova afrički, ja, kao za gladnu djecu Afrike i danas više niko ne priča o toj gladnoj djeci. Pazi jednu stvar, o ljudi koji promoviraju globalno zatopljenje nikad ne spominju sunce. A ako ga spominju, kažu da ono ne djeluje baš jako u tom smislu. I nedavno sam gledao na BBC-u fenomenalan prilog o tome da je sunce ušlo najslabiju aktivnost nakon 200 godina. Ciklus 24 solarnih pjega koji traje 11 godina, ciklus 25 koji se očekuje. Skoro ništa pjega. Na maksimumu je bilo 50 pjega, znači to se zove minimalni maksimum. Tako je bilo prije 200 godina. Kada će sunce opet eksplodirati se ne zna. Ali mi se sad toliko hladimo, jer još to koincidira sa onom strujom, da je to toliko sigurno, da, samo ostaje pitanje kako će ti ljudi, ono, evo, sad pazi. Što znači, oni utjecaj sunca i ponašanje sunca uopće ne spominju? Ne, a ima jedna stvar, evo jedne brojke, pa neka svaki čovjek si razmišlja. Znači, ukupna količina mase u sunčevom sustavu, šta misliš koliko otpada na sunce? Pa nemam pojma. Otpada ti 99,86% mase. To znači da divovski planeti Jupiter, Saturn, Neptun, su, a gdje je Zemlja? Pazi, i Sunce ne utječe.
A znaš kako su te vijesti po novinama? Ti imaš ovak jedan znanstvenik, mrtav hladan izjavi, leci na Grenlandu, otapa, povlači se gledanjaci. Čovjek koji je na Grenlandu znanstvenik piše, veli, ja ovo ne razumijem. Led se produblje i veli, pitam vas koliko se leda može otopiti na -33. To su ti sve fantazmagori. Pazi ove naslove svjetske. Ovo se piše u novinama, samo se ne daje tendencija na to. Ne? Dakle, evo, German Herald, neću ni spominjati, to su razne zemlje. Njemački, od 2013. do 2019. sve do danas. Njemački meteorolozi kažu da je početak 2013. najhladniji u 208 godina. Forbes, na užas alarmista globalno zatopljenje zbiva se globalno hlađenje. Japan, rekordne padavine u sjevernom Palau srušio je rekord star 47 godina Blatruć. Meksiko, početkom prosinca snježna apokalipsa u Meksiku na -5 stupnjeva u tropskim krajevima zasuti autoputi. Krave u snijegu u Turskoj. U Turskoj više od metra snijega u 12 sati. Rekordne padavine u Norveškoj zbog čega ljudi kopaju tunele. Kako se zove? Ovu godinu zovemo godinu bez arktičkog ljeta. Američki ledolomac spašava brodove koji su se zaglavili usred ljeta i on se zaglavi. Antarktički led širi nego ikad zabilježeno. Grenland se opire klimatske zastavnice. A raspad arktičkog leda najveći unutar zadnjih 10 godina. U 30 godina nikad nije bilo toliko leda na južnom polu. And go and on and on and on. Čak sam vidio, ima na Facebooku ovaj jedan od nekog UN-ovog klimatologa da, gdje kaže, sad ne znam, zvučeno iz konteksta, ali je zabavno za vidjeti ovaj video, kaže da je sasvim normalna posljedica globalnog zatopljenja, globalnog zahlađenja. Gledaj, kako se zove, pazično se radi. Kod transhumanista ti je sve spin. Globalno zatopljenje je užasno važno transhumanističku agendu. Jer samo pod tom isprikom ti možeš uvesti suludi plan da u svakom stanu ti smart meter mjeri svaku tvoju potrošnju, što pametni grad kao najveći sustav za obradu podataka i skupljanje u povijesti, a ne pametni grad, to je najveći sustav na skupljanje informacije u povijesti, ti kroz računovodstveni servis, to je stari tehnokratski san spajanja energije i novca, nadzire u potpunosti i penalizira. Za ugljični dioksid koji pritom, ne znaš koja informacija je manje točna, niti je glavni plin staklenika, sad se vidi da nije baš ni staklenički plin, s obzirom da je odbija, niti čovjek utječe značajno na njegovu izmjenu, niti sada uopće ulazimo u vrijeme globalnog zatopljenja. To su ciklusi koji su podvrgnuti ritmu sunca potpuno, a sad ulazimo ono što znanstvenici govore da je Daltonovom manderu minimum, znači prije 200 godina malo ledeno doba. Zašto su Turci mogli napast Beč? Jesi se zapitao nekad? Zato jer se Drava zaledila. Zašto se zaledila? Jer je bilo malo ledeno doba. I sad idemo direktno u njega. I u tom BBC-ovom ovom prilogu što sam ti htio pričati. Svi solarni znanstvenici, najslabiji ciklus, najslabiji ciklus, najslabiji ciklus. I okej, okay, oni pričaju o Suncu. David White, kako isto u serijalu Djeca Sunca, rekao, postoji korelacija. Ne usudi se reći. I na kraju ženska ipak morala pitati novinarka, a ima li to veze sa klimom, ne znam, ima li Sunce veze? I on se gleda, istražujemo u tom smjeru, korelacije postoje ovo, ono, kužiš i tako dalje. Zato jer, ono, i pazi, sad imaš te, tu smiješ, pazi, imaš dijete, koje se buni protiv čega? Ona prosvjeduje protiv nečeg za što zapravo su UN je za to. Sve vlade na svijeta su za to. Pa protiv koga ona prosvjeduje? Ali idu stvarno, ova taktika im, ja mislim, ima na jedan video gdje ona šuti, ne znam, ona pitaju novinarka, ona kaže da ne zna ništa i sad ljudi se smijavaju s tim videom i onda ovi koji su za nju pišu, pa dijete retardirano, nije ni retardirano, nego je nekakav poremeć autističnom spektru, nebitno, ali retardirano je dijete, što očekuje to od njega? I onda ja njih pitam, pa što se stavilo retardirano dijete da priča za vas? Znači, na meni se ne da, ona je samo dio propagandne kampanje, kao što je neki drugi potpis i onda pogledaš sinhronizirano konferencije i odjednom budim, pogledaj se novine, ugljično neutralna Europa, to ti je to.